Udruženje građana Otaharin danas je na Gradskom trgu u Bijeljini organizovalo potpisivanje peticije za osnivanje prihvatilišta za djecu bez adekvatnog roditeljskog staranja i djecu koja su u riziku da postanu žrtve krivičnih dijela. To je nešto što Udruženje Otaharin već godinama zagovara i uz podršku Holandske ambasade i mnogih naših prijatelja provodimo projekat i pokušavamo da prikupimo i saglasnost naših građana da nam pomognu oko te inicijative koja bi išla na sljedeću skupštinu da se usvoji da se u nekom narednom periodu otvori prihvatilište. Prihvatilište i prihvatna stanica su zaista neophodni. Bijeljina kao grad koji najbrže raste u Bosni i Hercegovini ima sve probleme velikih gradova, pa tako ima problem i sigurnosti djece. Svakodnevno viđamo djecu na ulici, svakodnevno su djeca ugrožena i njihova bezbjednost. Jedini način da se to riješi jeste sa otvaranjem jednog prihvatilišta u kojem bi ta djeca koja su zloupotrebljena mogla biti adekvatno sklonjena. U protekloj godini evidentirano je 58 djece koja su stalno na ulici u prosjačenju i u radnoj eksploataciji. To je nevjerovatan rizik za njihovu sigurnost, kazao je Joković, dodajući da ta djeca nisu u školama tamo gdje im je mjesto i ugroženo je njihovo pravo na normalan život. Da je situacija ozbiljna prepoznao i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić koji je također podržao ovu inicijativu. Djeca su od, viđate, i bebe male do 18 godina, znači i ne radi se samo o romskoj djeci, radi se o svoj djeci koja su zloupotrebljena. Često se dešava da porodica i bliži članovi zloupotrebljavaju djecu u svrhu prosjačenja, na taj način prikupljaju sredstva za sebe i za porodicu. Nažalost, njihova bezbjednost, kao što kažemo, je ugrožena, to se ne može raditi, zabranjeno i zakonom. To je oblik trgovine ljudima i mi smo toga svi svjesni. U više navrata smo pokušavali smjestiti tu djecu, izdvojiti, međutim bez ovakvog jednog adekvatnog prihvatnog centra prihvatilišta gdje dijete može ostati do 3 mjeseca, mi ne možemo taj problem riješiti. Dugoročni plan je da Bijeljinsko prihvatilište postane regionalni centar za nezbrinutu djecu, a sljedeći koraci su osmišljavanje metoda i načina funkcionisanja. U Bijeljini je 2012. godine donesen i protokol o sprječavanju prosjačenja koji je revidiran prije 2 godine. Trajnog pomaka nažalost nije bilo, pa nadležni očekuju da će osnivanjem prihvatilišta taj problem biti riješen. Planirano je da prihvatilište bude smješteno na mjestu sadašnjeg kazneno-popravnog zavoda u Bijeljini.